A o Linićevim optužbama da je bio praćen, danas se očitovao Saborski odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Zaključili su da pokreću nadzor nad MUP-om, te će najprije razgovarati sa Slavkom Linićem. Ipak ove vijesti danas je zasjenio premijer Milanović, kojeg su HDZ-ovci uhvatili u laži kada je riječ o zapošljavanju u SOA-i u protekle dvije godine. I danas je u Saboru Slavko Linić bio najtraženiji zastupnik, ali nije ga bilo. Već kad smo pomislili da ga nećemo vidjeti, stigao je. Nasmijan. Izvješćem SOA-e nije iznenađen. Ne znam otkuda priča da je SOA ta koja je pratila Slavka Linića. Ja to nisam nikad rekao, prema tome izvješće me nije iznenadilo. Zaista mislim da rade profesionalno svoj posao. Prst upire u policiju. Još nije, ali će od Saborskog odbora za nacionalnu sigurnost zatražiti izvješće o radu policije. Ja ipak moram odabrati koja ću imena metnuti, jer ako se već ja svađam sa policijom, ne trebaju ostali ljudi imati problema. Sve to moći će učiniti već sutra, odlučio je tako odbor za nacionalnu sigurnost. Pozvali su ga da sutra iznese svoje sumnje. Krećemo od sutra utvrditi i provjeriti sve činjenice o eventualnim mogućim zlouporabama službi. Mi u ovom trenutku već imamo neke stvari koje su bjelodano jasne, koje je predsjednik Republike iznio pred hrvatsku javnost i očekujemo da ćemo i mi naš posao vrlo brzo završiti. Sljedeći tjedan počinju s neposrednim nadzorom. O poslovniku i o sabora, Hrvatskog sabora, Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost ima pravo nadzora, odnosno obvezu nadzora i nad policijom, i to je očigledno jedan važni segment, tako da će to biti isto tako predmet nadzora. A predmet HDZ-ovog interesa bila je jučerašnja izjava premijera. Vruća tema, zapošljavanje u SOA-i. Pa da je ponovimo. Znamo da radimo po zakonu, znamo da u SOA-i u ovih 2,5 godine nije zaposlen nitko. Nitko, nula. I dok ne ustrojimo najstroži sustav, a to je pri kraju, toga neće ni biti. Radi se o obmanjivanju javnosti, ta izjava je najobičnija laž. U SOA-i je 2012. godine primljeno 26 ljudi, prošle godine primljeno je 15 ljudi. Danas se premijer posipa pepelom. Jučer me nazvao ravnatelj SOA-e da me upozorio da nisam rekao točan podatak. Mislio sam da govorim točno. Naravno, to su stvari koje ne možete sakriti. Dakle, ja govorim o dobroj vjeri, ali građanima je jasno ko tu laže i krade, a ko je pošten i ko radi po zakonu. Interesantno je kako nikako ne možeš nadmudriti HDZ-ovu dektivu, jer ta dektiva sve zna. Ljudi znaju bolje od mene ko je zaposlen u SOA-i dan danas. Ne. Prema tome ja se ispričavam javnosti. Inače, nezakonito zapošljavanje u SOA-i još nije završena tema. Radna skupina, sastavljena od članova Odbora za nacionalnu sigurnost, i dalje istražuje moguće nepravilnosti. Naravno, iza zatvorenih vrata. U studiju pozdravljam goste, Tomislav Čuljak, član Saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost iz HDZ-a, i Franko Vidović, član Saborskog odbora također istog iz SDP-a. Evo, gospodo, dakle, danas ste donijeli odluku, uvodi se nadzor MUP-a. Što to znači, gospodine Vidović? Pa prije svega, dobro večer svim gledateljima, dobro večer i vama, hvala na poziv u emisiju. A jasno je što to znači. Dakle, mi smo tijelo koje je jedino u državu ovog momenta ovlašteno za takvu kontrolu. Dakle, obavit ćemo parlamentarni nadzor. SDP nema namjeru ništa skrivati ispod tepiha. Prema tome, idemo do kraja i idemo istražiti, ukoliko postoje takve sumnje, a postoje iznesene su u javnosti, da vidimo što se tu doista događalo. Koliko su odrešene ruke Saborskom odboru? Pa prije svega radi se o iznimno ozbiljnim optužbama gospodina Linića prema premijeru Milanoviću da je zloupotrebljavao sustav nacionalne sigurnosti, i Saborski odbor mora izvršiti nadzor nad cijelim sustavom, mora utvrditi činjenice kako bi sklonio sumnju sa sustava nacionalne sigurnosti. Ovakve optužbe, pogotovo što one dolaze od čovjeka koji je vrlo blizak sa premijerom i čovjek iz iste partije, dodatno pobuđuju sumnju i naravno da potresaju sustav nacionalne sigurnosti. To sigurno nije dobro. Što možete konkretno, recimo, na operativnoj razini, što ćete konkretno tražiti? Pa naravno, u nadzoru da. Koji ćemo obavljati u operativnom tehničkom centru, u policiji tražit ćemo na uvid sve što mislimo da trebamo dobiti da bi utvrdili da ovi navodi nisu točni ili da se potvrdi da su navodi gospodina Linića točni.
Gospodine Vidović, sutra biste na odboru trebali ugostiti Slavka Linića kao član iste stranke. Vi ste u jednoj delikatnoj situaciji, možda i više, jer ste i član glavnog odbora koji treba u subotu glasovati o njegovoj sudbini, koja je zapravo cijela se dogodila priča radi njegovih upravo ovih istupa. Što ćete ga pitati? Pa dobro, gledajte, to sam upravo htio i predložio da se vratimo korak nazad, dakle da porazgovaramo o sutrašnjem saslušanju. Vidjet ćemo, dogovorit ćemo se što ćemo ga pitati. Gospodin Slavko Linić je iznio niz optužbi, kao što je rekao i kolega Čuljak, i jasno da treba od nekud krenuti. Dakle, ja od njega očekujem sigurno konkretan podatak, tko, kad, koga, pa da vidimo onda da mi znamo što ćemo tražiti unutar sustava, odnosno unutar MUP-a. I također i u OTC-u. Mislim da na kraju da će tu ispasti ipak tresla se brlja, rodio se miš, ali u svakom slučaju ne to što ste vi implicirali, ja sam član glavnog odbora i tako dalje, to nije bitno za ovu situaciju. Gospodin Slavko Linić je građanin ove države i ima u svakom slučaju pravo na svaku zaštitu kao i svi mi ostali. Uh-huh. Evo, Slavko Linić je rekao da zapravo ne želi izlagati ljude neugodnostima, da će razmisliti o popisu imena koje bi eventualno mogli biti svjedoci u ovoj priči. Može li se tako? Na neki način, ako se ide u izvide, u istragu, zapravo stvari moraju biti maksimalno transparentne. Pa naravno, mi ćemo utvrditi postupke koje su određene službe poduzimale, jesu li poduzimale određene mjere, jesu li možda izvan nekakvih utvrđenih normi i procedura radile određene izvide. To je sve moguće utvrditi. Znači, može se doći do podataka da li je na određen način netko zloupotrebljavao sustav nacionalne sigurnosti, posebno u MUP-u i operativno-tehničkom centru. Naravno, ono što zabrinjava to je da evo i sam premijer unosi određenu nervozu i zbunjuje javnost sa svojim izjavama, pa čak se tu pridružio i predsjednik Republike Hrvatske koji je zatražio izvješće od Sigurnosno-obavještajne agencije. Dobio je izvješće, naravno, šta bi dobio, neće ljudi iz Sigurnosno-obavještajne agencije reći je, mi smo nešto radili pogrešno. Ja ne sumnjam da je agencija radila po zakonu i da nije uopće sporna agencija, ali odmah sutradan smo vidjeli da je nepoznati izvor iz vlade, visoki izvor, odmah objavio podatke iz tog izvješća. To izvješće mora biti klasificirano. I već samo to izaziva sumnju da na neki način evo i promjena izjave predsjednika kada je rekao da taj dokument nije klasificiran. Znači, to pomalo zbunjuje i mene, ali zbunjuje, ja vjerujem, i cijelu hrvatsku javnost, ali i sve sudionike u sustavu nacionalne sigurnosti. Pogotovo ova izjava premijera u kojoj je prvo optužio HDZ za nešto da se bave određenim radnjama i iznio netočan podatak, i danas je to onda, nakon što je zapravo dobio potvrdu da je nešto rekao što ne stoji, nakon toga se ispričao javnosti i opet prozivao dalje nekog drugog. To je sad, ja očekujem da će folklora uskoro, kada izbace gospodina Linića, njega proglasiti HDZ-ovcom i da zapravo ovi sukobi ne bi trebali, sukobi u SDP-u ne bi trebali uticati na ono što se događa u Hrvatskoj, ali nažalost utiču i utiču na sustav nacionalne sigurnosti u negativnom smislu. Evo, gospodine Vidović, kako vi komentirate? Evo, ja moram prvo reći da ja ne vidim na koji način bi utjecali sukobi eventualno unutar SDP-a, mada vjerujem da će se ta situacija smiriti na zadovoljstvo i članova SDP-a i na zadovoljstvo građana Hrvatske na kraju krajeva. Prije svega građana. U subotu, tako je. Međutim, ono što moram reći, po meni savršeno je logičan postupak da se zatraži od SOA-e da da svoje izvješće, da to izvješće pri tome bude javno, jer se radi o stvari koja jese u javnost. Dakle, ne traži se izvješće o radu SOA-e, traži se izvješće o konkretnom predmetu. I to izvješće, ukoliko bilo klasificirano, onda ni predsjednik Republike ni bilo ko drugi ga ne bi mogao iznijeti u javnost. Prema tome, savršeno je logično da izvješće ne bude klasificirano, sa jedne strane. Sa druge strane, također je savršeno logičan potez da nakon što je dobio izvješće SOA-e predsjednik Republike, da nakon toga zatraži i od Ureda vijeća za nacionalnu sigurnost, koji kontrolira također rad SOA-e, da oni daju svoje stručno izvješće. Dobio je jedno i drugo izvješće i tad je o njima progovorio. Mislim da o tim izvješćima se ne bi moglo govoriti
to sklasificirano. U ostalom dobit ćemo ih i mi, vjerujem, na odboru, pa prema tome... Dobro, vi bi svakako trebali dobiti na odboru. Naravno, malo je smiješno kada se kaže da bi odbor ili Vijeće za nacionalnu sigurnost, ured Vijeća za nacionalnu sigurnost mogao donijeti bilo kakvo izvješće koje nije klasificirano i da bi se ono moglo objaviti u javnosti. Dobro, može se deklasificirala, može li ta procedura? Deklasifikaciju radi baš ured Vijeća za nacionalnu sigurnost. Dobro, bilo je jasno, ako javnost očekuje odgovore, da se možda i diskvalificira. Gospodine Vidović, evo, odbor, odnosno radna skupina, bavi se nezakonitim zapošljavanjem u SOA-i. Dokle se stiglo u istrazi i što možemo očekivati? A gledajte, do sad smo utvrdili, dakle, zaključci su javni. Ono što smo utvrdili to je da nisu postojali kriteriji, da nije postao plan prijema ljudi u SOA-u, da je u jednom momentu u periodu 2007-2008 izvršena tolika pretumbacija da je promijenjeno više od 50% kadra, što nije dobro jasno ni za nacionalnu sigurnost, ni za rad tih službi, da ljudi koji su dovođeni sa strane na jedan dan, neki od njih, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, utvrdili smo niz nepravilnosti. Ja vjerujem da će se sa tim pozabaviti DORH, da će se pozabaviti druga tijela ove države. Uh-huh. To dalje u principu nije na nama. Mi ćemo nastaviti svoj nadzor, dakle, i po nekim anonimnim prijavama nastavit ćemo svoj nadzor i u Vojnoj sigurnosnoj obavještajnoj agenciji i tako dalje. I ona će biti na vrijeme upoznata, dakle, kad odbor završi svoj posao. Gospodine Čule, kako vi vidite to izvješće? Pa evo, zbog skrivanja ovih činjenica da vlada nema rezultata, pokrenulo se određene aktivnosti, provjere za nekakvo zapošljavanje u periodu od 2006. 2007. 2008. godine, što naravno govori o onom ko je pokrenio tu istragu. Jel? Ono što je zanimljivo da, evo, sada u ovim zapošljavanjima, znači prvo utvrđeno je da nije bilo nezakonitosti, jer su postojale uredbe koje je donosila vlada u to vrijeme i da se sve radilo po zakonu i po uredbama. Drugo, ono što se sada događa, evo, dnevno, svaki dan stižu anonimke u kojima se naglašava zapošljavanje u sigurnosno-obavještajne agencije po nekakvim rođačkim kriterijima, pa se tu spominju najodgovorniji ljudi iz Kukuriku koalicije i Sabora i Ureda predsjednika i vlade koji su pozapošljavali određene ljude u sigurnosnim agencijama. O tome se šuti. To se ne istražuje. Naravno, istražit ćemo. Jer ne može se stati sa ovim istragama koje provodi radna skupina i istražit će se sve. Ali onda će vjerojatno se vratiti loptica u neki drugi teren i u vrijeme kada, evo sada, aktualna vlada pokušava zasjeniti svoj nerad i svoju nesposobnost. Gospodine Vidoviću, naravno, vi kao SDP i vi kao HDZ na ovu stvar bi sigurno gledate drugčije. Evo, da finaliziram ovaj razgovor, član ste glavnog odbora SDP-a koji u subotu donosi konačnu odluku o Slavku Liniću. Što vi mislite, možete nam javno reći kako vidite tu situaciju? Pa prije nego što vam to javno kažem, prvo moram reagirati na ovo što je iznio kolega Čuljak. Dakle, ne radi se tu o nesposobnosti ni o bilo čemu, radi se o sljedećim stvarima. Postali su zakoni Republike Hrvatske, postao je zakon o sigurnosnom obavještajnom sustavu 2006. 2007. 2008. i u njemu je čak jasno, mislim, pisalo da onaj tko nije prošao sigurnosnu provjeru ne može biti primljen na posao u agenciju. Ispod njega su postale doista uredbe, ali uredbe, kao što znamo, moraju biti u skladu sa zakonom, jer je zakon veći pravni akt, jasna stvar. Prema tome, mislim da ovo što kolega Čuljak sad govori, malo pokušava prebaciti lopcu u političke vode, malo na vladu, malo na ovog, malo na onoga, ostaje činjenica. Ljudi su zaposleni na jedan dan i to je notorna činjenica. Neki od njih čak bez kvalifikacija, posebice bez kvalifikacija koje trebaju agenciji i tako dalje i tako dalje, ali vidjet ćemo. Dobro. Ima vremena, mi smo tražili deklasifikaciju tih dokumenata da bi mogli o njima govoriti. Kad budemo imali to sve crno na bijelo, onda možemo... Jasno. Evo, i Slavko Linić, kako ćete glasovati? Pa čujte, ja ću ostaviti to ipak za unutar stranke, mislim da je to naša unutar stranačka stvar. Sa jedne strane, žao mi je zbog te cijele situacije, moram reći, strašno mi je žao zbog situacije u kojoj smo se našli. Ali jednostavno vjerujem da su članovi glavnog odbora dovoljno odgovorni ljudi i da će SDP iz ovoga izići opet jači. Gospodo, hvala na ovom razgovoru. Hvala. Hvala vam.